Dragi štovatelji Svetog Vlaha u domovini i inozemstvu, poštovani pomorci, draga braćo i sestre. Festa Svetog Vlaha, koju ove godine u miru, slobodi i blagostanju slavimo po 1046. put, festa je svih nas u gradu i domovini, ali i svih vas koji ste zbog različitih razloga morali napustiti naš grad i domovinu. Iako vas i ovogodišnja festa Svetog Vlaha zatječe izvan grada i u tuđini, u nju smo svi zajedno uključeni, a biti dionikom feste dar je koji nas sve povezuje, ali i obvezuje. Svatko od nas bi sudjelovanje u festi Svetog Vlaha trebao ponajprije doživjeti kao dar. Po životu i mučeničkoj smrti Svetog Vlaha, njegovoj ulozi u slavnoj prošlosti našega grada i biskupije, kojima se objavio kao zaštitnik i branitelj, milost Božja dodirnula je naše pretke, osposobljavajući ih za čuvanje slobode, bivajući im nadahnuće za sva ona djela koja sačinjavaju našu dubrovačku posebnost. Čineći nas ponosnima zbog slavne prošlosti, ali i zahvalnima zbog današnjega mira, slobode i blagostanja. Festa Svetog Vlaha omogućuje nam da po životu i mučeničkoj smrti našega parca, kao i po njegovoj zaštitničkoj ulozi, Božja milost može dodirnuti i svakoga od nas, osposobljavajući i nas danas za življenje u slobodi i činjenje velebnih djela kojima je Sveti Vlaho svojim primjerom i zagovorom bio i uvijek ostaje nadahnuće. Festa Svetog Vlaha stoga i obvezuje. Obvezuje nas da i mi, otvoreni Božjoj milosti, našemu gradu i biskupiji, ali i svim krajevima u kojima se nalazimo, u skladu s primjerom i nadahnućem Svetog Vlaha, dademo svoj vlastiti pečat. To je način da očuvamo ono što smo primili i s čim se s pravom ponosimo, ali i da to obogatimo i obogaćeno proslijedimo dalje budućim naraštajima. To je i poziv da se više trudimo oko zajedničkog dobra, postajući jedni drugima ono što je Sveti Vlaho bio i jest ovom gradu i biskupiji i svima nama. Poziv je to koji stoljećima, ne gubeći na svojoj aktualnosti, ozvanja našim mirima, izdignimo se iznad svojih vlastitih i privatnih interesa, stavljajući se u službu zajedničkog dobra. To je jedini način da naš grad i biskupija, ali i sve sredine u kojima živimo, mogu nastaviti živjeti u skladu, miru, ljubavi i blagostanju. Ovih nekoliko misli uz ovogodišnju festu Svetog Vlaha želim pretvoriti u dobre želje, zazivajući obilje Božjeg blagoslova i nebeski zagovor Svetog Parca na sve nas u gradu, biskupiji i domovini, kao i na sve vas i vaše obitelji, dragi iseljenici, pomorci i štovatelji Svetog Vlaha širom svijeta. Neka Sveti Vlaho na svima bdije i sve nas pred Bogom trajno zagovara. Živio Sveti Vlaho!